Hvala gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege, poštovana gospođo Benić i poštovani gospodine Akmadža, ministre. Stara bosanska poslovica kaže od nameta nema se lameta. Poštovanje i pijetet naprosto ne funkcioniraju na takav način da ih možete propisati, da ih možete staviti u zakon i da ih onda netko osjeća. Najbolje što možete dobiti je nešto glumljeno, nešto hinjeno, nešto što se radi iz obveze, nekakva lažna počast, lažno suosjećanje i lažni, kako vi kažete, pijetet. Nema ljudskog bića s dobrotom u srcu koje suočeno s veličinom tragedije koja se dogodila u mom rodnom gradu neće osjetiti suosjećanje i poštovanje. Nema nikoga tko se pred silinom zla koje se dogodilo na Ovčari neće osjetiti sitno, nemoćno i slomljeno. Pokažite mi čovjeka koji pred pričom o hrvatskoj Guerniki neće samo vrlinom svoje ljudskosti, svoje čovječnosti osjetiti poniznost i povezanost sa svima onima koji su Vukovar branili i koji su u Vukovaru bili nevine žrtve velikosrpske agresije. Ljudima sa srcem ne trebate propisivati ništa jer oni sve što im želite propisati, pa i više i snažnije od toga, i onako već osjećaju. I osjećaju to 365 dana u godini, bez ičije pomoći ili zakona koji ih na to tjera. Zato pitam, koga propisivanjem pijeteta želite natjerati da ga osjeća? Za koga se točno propisuje poštovanje? Ako na poštovanje na ovaj način želite natjerati one koji mrze, oni koji su pred vukovarskom Golgotom ravnodušni, one koji su sudjelovali u mučenju i pokušaju ubojstva jednog grada, moram vas upozoriti, nećete uspjeti. Oni čija su srca crna, koji su svoju ljudskost prinijeli kao žrtvu na oltaru Miloševićeve, Šešeljeve i Vučićeve politike zla, oni su odavno izgubljeni. Oni ne čuju vapaje obitelji žrtava ubijenih. Oni ne čuju molitve svih nas koji još uvijek tražimo naše nestale. Njih nikada neće zanimati kako smo odrastali Marijana Balić i ja i stotine djece naše generacije kojima su godine smijeha, nevinosti i mirnog djetinjstva otete i spaljene na lomači nacionalističkog bezumlja i mržnje. Takvi zlotvori odavno su, kako je Vlado Gotovac rekao, i sami umrli u pustoši svojih mrtvih srca. Takvim živućim mrtvacima vaši propisi ne znače ama baš ništa. Vukovar ne treba biti mauzolej ili spomenik samome sebi, zatvoren i zaključan u neprekidnom podsjećanju na najgore zlo koje mu se ikada dogodilo. Vukovar treba biti ono što je oduvijek i bio. Hram života na rijeci koja nosi život, koja ga spaja ne samo s cijelom Europom, nego i s cijelim svijetom. Bojim se da mu domovinski pijetet neće donijeti budućnost, nego da će ga vratiti u prošlost. Domovinski pijetet neće dokinuti segregaciju u vrtićima i školama. Domovinski pijetet neće vratiti skoro 6.000 ljudi koji su Vukovar napustili u zadnjih 10 godina. Domovinski pijetet neće ukloniti drogu s vukovarskih ulica. Domovinski pijetet neće smanjiti nezaposlenost u Vukovaru. Domovinski pijetet neće Vukovaru donijeti odgovorne lokalne političare kojima je važnija budućnost te zajednice od etnomafijaške podjele glasova i parazitiranja na nacionalizmu i podjelama. I ne, domovinski pijetet neće ukloniti uvredljivi spomenik Vukašinu Šoškočaninu niti donijeti pravdu žrtvama ratnih zločina u Vukovaru. Vukovar nije poput Orfeja u grčkoj mitologiji prošao kroz svijet mrtvih da bi postao mauzolej. Prošao je kroz smrt da bi se vratio u život. Vukovar zaslužuje dječje osmijehe, sretna djetinjstva, lakomislenu zabavu i veselje, cenkanje na tržnici, pecanje na Dunavu i Vuki i sve ostale sitnice koje su život u Vukovaru prije rata činile dobrim i lijepim. Vukovar zaslužuje biti mjesto na kojemu ljudi žele živjeti. On sve pretpostavke za to već ima i to tisućama godina. Hrvatska je u Domovinskom ratu pobijedila.
Vukovar je u Domovinskom ratu pobijedio i ne samo da je pobijedio, nego je uskrsnuo i vraćen je u ustavno-pravni poredak RH bez ispaljenog metka. Mirna reintegracija Vukovara i hrvatskog Podunavlja jedina je uspješno završena mirovna misija UN-a. Nije li upravo taj kontrast između načina na koji nam je Vukovar ukraden i načina na koji smo ga vratili u naše okrilje vrijedan divljenja? Nije li upravo to svjedočanstvo snage Vukovara i svih njegovih stanovnika? Evo istine o Vukovaru. Vukovar dijeli sudbinu Hrvatske. Ako je u Hrvatskoj dobro, i u Vukovaru će biti dobro. Ako je u Hrvatskoj loše, to će se u Vukovaru vidjeti mnogo, mnogo više nego u Zagrebu ili u Dubrovniku ili u Ogulinu. Ako želite da u Vukovaru bude bolje, nemojte ga stavljati pod stakleno zvono. Dajte Vukovaru da živi život koji živi i ostatak Hrvatske i da bude dijelom hrvatske svakodnevice. Nismo li se za to borili? Vukovar je snažniji nego što mislite. Ja vjerujem u Vukovar i vjerujem u Hrvatsku. Tražim samo da vjerujete i vi.